Vesti iz Zagreba donosi Zagrebački radio. Slušate Totalni FM. Ekološki svjesni. Ja sam Marinela Ruškovački, dobar dan svima. Mnogi ne mogu zamisliti Božić bez šareno okićenog drvca. Svake godine posjeku se na tisuće jelki. Jedan mladi liječnik prije nekoliko godina došao je na ideju zašto borove ne bi iznajmljivali, i to u lončanicama. I tako je sve krenulo. Prije par godina zapravo bio sam u jednom rasadniku i tamo sam među masom drvaca naišao na jedno malo sitno srebrno i simetrično drvce i mislio sam se zapravo da bi bilo lijepo da neko može uživati u njegovoj ljepoti i nakon ovog Božića i Božić nakon toga i tako, jer je stvarno bilo prekrasno. I to je to, tu se rodila ta ideja da to drvce stavimo u teglu, da ono preživi i ovaj Božić, idući naredni, i da ga onda vratimo u prirodu. Krešimir Lončar ima 30 godina i specijalizant je onkologije. Posao s borovima nije mu stran, budući da se njegov otac već 20 godina bavi uzgojem drvaca. Prve godine sam zapravo iz roditeljskog rasadnika uzeo drvca, a ove godine smo još uzeli iz nekih drugih rasadnika, jer dosta je kompliciran i dugačak put od rasadnika do krajnjeg potrošača, odnosno najmitelja, i ponovo natrag. Krešo kaže da je sve podređeno potrošaču. Ove godine smo napravili mali korak da smo to pojednostavili, zato što, znači, možete naručiti putem našeg web obrasca, odnosno obrasca koji imate na našoj internet stranici, a kao i prošle godine možete naručiti telefonskim pozivom ili čisto napisati na mail: ja sam taj i taj, živim tu i tu, htio bi da mi dostavite to i to drvce tad i tad i odvezite ga tad i tad. Prve dostave počele su već 25. studenog. Krešina ekipa dovozi božićna drvca na kućnu adresu, a isto tako ih i odvoze sredinom siječnja. Ima jedno kvaka. Ljudi zapravo dobro prihvaćaju da ne možete vidjeti drvce koje će vam doći prije nego vam dođe. Imate jednu besplatnu izmjenu, ako vam se to drvce sad ne svidi zbog, ne znam, ljudi imaju 100 razloga, ali iako smo imali takvih jednu ili dvije, ajmo reći, reklamacije do sada, onda to drvce možemo vratiti i donijeti vam drugo bez dodatnih troškova. Na nezadovoljnih korisnika skoro pa i nema. A cijena? Cijena jednokratnog najma koju uključuje, znači, dostavu i odvoz, iznosi 590 kuna za drvce visine 1,80 m, 1,90 m. To je od dna tegle, odnosno od tla do zadnjeg reda grana, odnosno vrha bora. Njegova ideja u Zagrebu je dočekana s oduševljenjem. On je za sad jedini iznajmljivač borova u Hrvatskoj. Većini unajmljivača koje sam imao prilike osobno upoznati, odnosno ono što su mi rekli, je ta ideja bila izvanredna i bili su oduševljeni zapravo uslugom da im neko može drvce, živo božićno drvce, donijeti u stan i ponovo ga vratiti u prirodu. Božić simbolizira novi život, a ima li boljeg načina da ga se obilježi nego živim drvcem koje će nakon što nekoga usreći biti opet vraćeno u prirodu gdje u ostalom i pripada. Više dobre glazbe i stvari koje vas zanimaju iz Zagreba i središnje Hrvatske radnim danom od 13 do 15 i od 18 do 20, te vikendom od 14 do 18. Totalni FM, uvijek tu.